Glava 31. Potom dođe Mojsije i kaza ove riječi svemu Izraelu i reče im: Meni ima danas 120 godina. Ne mogu više odlaziti ni dolaziti, a i Gospod mi je rekao da ćeš prijeći preko toga Jordana. Gospod će Bog tvoj ići pred tobom i istrijebit će one narode ispred tebe i ti ćeš ih naslijediti. Jozua će ići pred tobom, kao što je kazao Gospod. I učinit će Gospod s njima kako je učinio sa Sehonom i Ogom, carevima Amorejskim, i sa zemljom njihovom, te ih je istrijebio. Zato, kad vam ih preda Gospod, učinite im sasvim onako kako sam vam zapovjedio. Budite slobodni i hrabri i ne bojte se i ne plašite se od njih, jer Gospod Bog tvoj ide s tobom, neće odstupiti od tebe niti će te ostaviti. Potom dozva Mojsije Jozuu i reče mu pred svim Izraelom: Budi slobodan i hrabar, jer ćeš ti ući s ovim narodom u zemlju za koju se zakleo Gospod ocima njihovim da će im je dati i ti ćeš im je razdijeliti u nasljedstvo. Jer Gospod koji ide pred tobom, bit će s tobom, neće odstupiti od tebe, niti će te ostaviti, ne boj se i ne plaši se. I Mojsije napisa ovaj zakon i dade ga svećenicima, sinovima Levijevim, koji nošahu kovčeg zavjeta Gospodnjega i svim starješinama Izraelovim. I zapovjedi im Mojsije govoreći: Svake sedme godine u određeno vrijeme, godine oprosne, na praznik sjenica, kad dođe sav Izrael i stane pred Gospoda Boga svojega na mjestu koje izabere, čitaj ovaj zakon pred svim Izraelom da čuju, sabravši narod, ljude i žene i djecu i došljake koji budu u mjestima tvojim, da čuju i uče i da se boje Gospoda Boga vašega i drže i tvore sve riječi ovoga zakona. I sinovi njihovi koji još ne znaju, neka čuju i uče bojati se Gospoda Boga vašega, dokle ste god živi u zemlji u koju idete preko Jordana da je naslijedite. A Gospod reče Mojsiju: Evo, približi se vrijeme da umreš. Dozovi Jozuu i stanite obojica u šatoru od sastanka da mu dam zapovijesti. I otide Mojsije i Jozua i stadoše u šatoru od sastanka. I javi se Gospod u šatoru, u stupu od oblaka, i stajaše stup od oblaka nad vratima od šatora. I reče Gospod Mojsiju: Evo ti ćeš počinuti s ocima svojim, a narod ovaj, ustavši, činit će preljubu za tuđim bogovima one zemlje u koju ide i ostavit će me i pokvarit će zavjet moj koji učinih s njima. I onda će se raspaliti moj gnjev na njih i ostavit ću ih i sakriću lice svoje od njih. Oni će se proždrijeti i snaći će ih zla mnoga i nevolje. I onda će reći: Da me ne snađoše ova zla zato što Bog moj nije posred mene, a ja ću onda sasvim sakriti lice svoje za sva zla koja učiniše obrativši se k drugim bogovima. Zato sad napišite sebi ovu pjesmu i nauči je sinove Izraelove. Metni im je u usta da mi ta pjesma bude svjedok za sinove Izraelove. Jer ću ga odvesti u zemlju za koju sam se zakleo ocima njegovim, u kojoj teče mlijeko i med. Ondje će jesti i nasitit će se i ugojit će se, pa će se onda obratiti k drugim bogovima i njima će služiti, a za mene neće mariti i pokvarit će zavjet moj. A kad ga snađu zla mnoga i nevolje, onda će ta pjesma svjedočiti na njih, jer se neće zaboraviti, niti će je nestati iz usta sjemena njihova. Jer znam misli njihove i što će još danas činiti, prije nego ih uvedem u zemlju za koju sam se zakleo. I napisa Mojsije tu pjesmu onaj dan i nauči je sinove Izraelove. I Gospod dade zapovijest Jozui, sinu Nunovu, govoreći: Budi slobodan i hrabar, jer ćeš ti uvesti sinove Izraelove u zemlju za koju sam im se zakleo i ja ću biti s tobom. I kad napisa Mojsije riječi ovoga zakona u knjigu, sve do kraja, zapovjedi Mojsije Levitima koji nošahu kovšeg zavjeta Gospodnjega govoreći: Uzmite ovu knjigu zakona i metnite pokraj kovčega zavjeta Gospoda Boga svojega da bude on ti svjedok na vas. Jer znam nepokornost tvoju i tvrdi vrat tvoj. Eto, dokle sam još živ s vama, do danas bijaste nepokorni Gospodu, a kamoli kad ja umrem. Skupite k meni sve starješine od plemena svojih i upravitelje svoje da im kažem da čuju ove riječi i da im zasvjedočim nebom i zemljom.
jer znam da ćete se po smrti mojoj pokvariti, izaći s puta koji vam zapovjedih. I zato će vas zadesiti ovo zlo najposlije, kad stanete činiti što je zlo pred Gospodom, gnjeveći ga djelom ruku svojih. I izgovori Mojsije da čuje sav zbor Izraelov riječi ove pjesme do kraja.